Sa dolaskom proljeća u vrijeme kada se priroda budi, učenici, uposlenici i roditelji osnovne škole Lukavac mjesto odlučili su dati svoj doprinos u uređenju i zaštiti čovjekove sredine. Naime, u suradnji sa nevladinom organizacijom World Vision i ove godine svi zajedno izašli su u svoje školsko dvorište, koje su nakon zimskih tmurnih dana uz prve sunčane proljetne zrake željeli uljepšati, ukrasiti cvijećem, novim klupama i slično, te su u tome i uspjeli. Ovo je još jedan od projekata škole koji su s razlogom nazvali Priroda se budi, probudi se i ti. Razvojni tim naše škole je pozvao sve učenike, roditelje i nastavnike da se uključe u realizaciju projekta Priroda se budi, probudi se i ti. Projektom smo planirali okopavanje cvijetnjaka, sadnju cvijeća, farbanje žardinjera, ogradi i tako dalje, oslikavanje zida koji nas dijeli od Doma kulture koji je prije bio ispisan i ružan. Također ćemo napraviti kante za smeće od guma i mali cvjetnjak. Sve ovo smo realizovali u saradnji sa World Visionom. Tokom ove ekološke sedmice u kojoj su radili na uređenju školskog dvorišta, održane su i radionice na istu temu. Obilježen je i Svjetski dan voda, a tim povodom u dvorištu područne škole Huskići zasadili su mlade sadnice. Cilj ovog projekta je, kako ističu iz osnovne škole Lukavac mjesto, probuditi ekološku svijest kod mladih.